Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i moju kuhinju. Danas radimo žerbu bajaderu i žerbu kuglice, sve od jedne ove smjese. Tu neće nam trebati ni šećer, ni margarin, ništa. Trebat će nam keks, njeveni, ja sam uzela plazmu, orasi, džem od marelce, 200 g čokolade, 200 ml, 6 kašika ulja i vanilin ekstrakt. Još poslije, ako nam bude trebalo dodati keksa ili malo džema, ja ću vam napisati sve u opisu videa. Znači, od ove jedne smjese napravimo super poslasticu, znači u zadnji čas, i bude perfektno. Poslije malo ćemo ukrasiti, još vidjet ćete kako ćemo mi to. Idemo sad, prije nego što pođete raditi džem, ako vam je ovaj kupovni, mora se malo zagrijati ili ga stavite u neku zdjelu pa ga dobro izmiješati vilicom iz nječite. Odmah ću šepicu staviti čokoladu i ulje. Možete staviti na šporet, ali nemojte odmah topiti. E sada idemo sa keksom. Sam rekla 200, znači u ovo jednoj plazmi ima 250 grama. Toliko sam ja izvagala. Stavit ću odmah i orahe, napisat ću vam se u opisu. Ovdje imam 150 g oraha, ovdje će nam još. I stavit ću odmah jednu 5 kašika ovog džema. Smjesa ne smije biti ni mrvičasta, ni previše ono mecava. Hajde! E sad ćemo to sve lijepo izmiješati. Dodat ću ovaj ekstrakt čuma poslije. Idemo sa miješanjem, ja ću odmah rukama. E sada dodajem ovaj ekstrakt od vanilije. I opet ćemo miješati. Ako slučajno nemate džema dovoljno, trebat će mi ovo, zato neću staviti. Ako vam bude previše mrvičasta smjesa, ja ću dodati malo mlijeka što je nalazi. Može čak i vode da se doda. Evo, dodat ću samo malo soka, bilo kojeg poželi, tako da bi mu bila smjesa okej. Okay. Mislim da je dovoljno. Dodala sam samo jednu kašiku. Ovdje imam jednu malu tepsicu za bajaderu gdje sam stavila ovu prozirnu foliju. Sada ćemo ovako smjesiti, staviti tu. Lijepo ćemo to istapkati rukama. Ne mora to biti ništa debelo soj. Sada ćemo stavljati još mermelade. Znate koji ukus, nije uopće preslatko, nema nikakvog, nema šećera, ima on džemu, šta bi. E sad ćemo to lijepo istapkati ovako rukama i poravnati. E sad kad smo poravnali, sad ćemo još malo ovog džema staviti od gore, razmazati i posuti sa orasima. I onda ćemo staviti još jedan sloj ove smjese i onda ćemo to preliti čokoladom, ostaviti u frižider. Vi ne morate ovako raditi, možete odjednom cijelu smjesu staviti u tepsu i samo od ozgu staviti čokoladu.
E sada ćemo polovinu čokolade preliti preko bajadere i ostaviti bajaderu u frižider. Pošto mi je ostalo malo smjesi za kuglice, ja ću dodati još 50 g plazma keksa, dodat ću jednu šaku oraha, dodat ću malo ekstrakta ruma i ovo malo džema što mi je ostalo i sasvim malo soka. Izmiješati ono pod rukom da vam ne bude ni mrvičasta masa, ni previše mecava. Kad to uradimo, ostavit ćemo 10 minuta smjesu u frižder da bi mogli lijepo poslije oblikovati kuglice. Evo sad smjesa kad je malo ostajala, sad ćemo ovako uzmati od prilike kaškicu i pravit ćemo male kuglice. Može i veće ako želi. I ja ću njih odmah ovako u čokoladu. I stavljam ih ovamo na papir, na tasnu gdje sam stavila papir. Samo ću malo ovako ocijeriti. I ovako ću spustiti. Evo i gotove su, rekla sam, od one smjese možete napraviti sve kuglice, ne morate praviti bajaderu ili malo deblju bajaderu. A zašto ne imati dvije vrste od jedne smjese, malo dodate još ako vam bude falilo keksa ili rekla sam napravite manju bajaderu. Ili će vam izići manje kuglice. Sad stavite u frižider da se malo stegne i ovo čokolade će nam trebati. Jer ću malo ih još gore ukrasiti. Dodat ću malo i bijele čokolade i vidjet ćete. Eto, idem u frižider da stavim. U jednu običnu kesu od zamrzivača dodat ću bijelu čokoladu i dole ću samo probušiti malu rupicu tako da ću poneku bajadercu ukrasiti samo bijelom čokoladom i onda ću dodati u ovu bijelu i crnu čokoladu, izmiješati i još malo ukrasiti ostale bajadere. Bajadera je prenoćila u frižderu, vama i ne mora, može biti 2-3 sata dovoljno u frižderu. Sad ću izvati foliju dole ispod, lijepo ćemo izrezati, ja sam je kao ukrasila, ali više sam bela je napravila nego što sam je ukrasila, nema veze. Evo ga, gotovo je sve. Rekla sam, od ove smjese možete samo praviti bajaderu ili samo kuglice kako želite. Za danas toliko, do sljedećeg videa. Puno pozdrava!